Kako je to red i običaj u demokratskim i razvijenim društvima, javnost se automatski podijelila. Mediji su pomno izvještavali o svemu, trudeći se ne propustiti ni jedan detalj, redovno izvještavajući o svakoj novoj pa i najmanjoj sitnici do kojoj su mogli doći, a zašto su, vjerujem, radili prekovremeno. Mišljenja su bila različita. Od potpunog zgražanja nad materijalima eksplicitnog sadržaja koje smo imali priliku da vidimo, do izjava samih sudionika događaja. Kako to obično biva, neki su zauzimali jednu, a neki drugu stranu, u zavisnosti ko je kome skloniji i ko za koga navija. Dio je tvrdio da je sve zapravo namješteno, da to ne može biti istina, drugi opet da je u pitanju pokušaj da se dobije medijska pažnja i da za svega zapravo ne stoji ništa drugo. Pale su i neke prijetnje, pozivi organima da reaguju, da se spriječi medijska hajka. Neki su opet kao i obično od svega pravili šegu, pokušavajući kroz satiru i ironiju pokazati svojim virtualnim prijateljima da su oni iznad cijele situacije. Zanimljivo. A očekivao sam iskreno da će se oglasiti i brojna ženska udruženja, organizacije koje se bave zaštitom ženskih prava, ali čini se da su im neke druge rasprave bile zanimljivije. Ne. Nije ovo priča o slučaju Vranješ Karleuša i ako bi mogao biti. Iako je ona izazvala sličnu polemiku u javnosti, samo u mnogo većem obimu. Ovo je priča o odluci vlade Federacije Bosne i Hercegovine koja nije prihvatila da se izjednače prava i novčane naknade za porodilje u cijeloj Federaciji Bosne i Hercegovine. U pitanju je 180 konvertibilnih maraka mjesečno za nezaposlene porodilje u trajanju od samo 6 mjeseci, preusmjeravajući iznos od 7,4 miliona konvertibilnih maraka, koliko je predviđeno za povećanje plata između ostalog i članovima vlade. Razlika između ove dvije priče u percepciji perverzije. Vranješ i Karleuša nisu pokazali jedno drugome, a zahvaljujući medijima ni nama, ništa što sami nismo vidjeli ili što i sami nemamo. Ali perverzija u kojem iz budžeta neko sebi poveća platu koja je u prosjeku 2.500 maraka, odbijajući nezaposlenim porodiljama dati naknadu 6 mjeseci od 180 maraka, je eksplicitan, usudio bih se reći pornografski sadržaj, nečega što se ne viđa svaki dan.